Kao što je gospodar svjetova u jednom od mnogobrojnih ajeta rekao: "Wa asiddu qawlakum awjharu bi innahu alimun bi zati sudur" u suri Mulk. Da li vi tajili nešto ili to javno iznosili, pa Allah doista zna i ono što vaša prsa kriju. Svijest da Allah sve zna o nama trebala bi nam pomoći da se liječimo i da se čuvamo opasne bolesti koja se zove licemjerstvo, odnosno egoizam. Pa ako obavljamo ibadete, ako klanjamo, postijemo, dajemo zekat, bili smo na hadžu, nešto smo uvakufili, ne moramo se nikome hvaliti da smo pobožni, da smo nešto u dobrotvorne svrhe i u humanitarne svrhe udijelili. Ne moramo se stalno slikavati na društvenim mrežama pokazujući drugima kako smo mi dobri i pobožni. Pa gospodar svjetova zna da smo mi dobri i pobožni i da to činimo u njegovo ime. Ne moramo se hvaliti drugim ljudima da smo pošteni i dobri i korisni zajednici, jer doista to gospodar svjetova o nama zna. Znači, razumijevanje svojstva ilm i njegovog lijepog imena El Alim, El Alim, nama pomaže, njegovim robovima, da na pravi način shvatimo islamske propise i da na pravi način uspostavimo taj kontakt i vezu sa našim stvoriteljem, našim gospodarom Allahom subhanahu wa ta'ala.